Kažu da su učitelji verbalni tipovi, ali ja sam iznimka, pa odmah u startu oprostite. Naime, ovako kad se umorimo pripremajući, organizirajući i realizirajući koloniju, emocije se nekako troše, a istovremeno i pune. Tako da, kad dođe ovaj trenutak otvaranja izložbe, bude neka konfuzija u glavi, konfuzija u srcu, uglavnom puno emocija, jako puno emocija. Osnovna škola Budrovci od 10. godinu organizira likovnu koloniju, nazvali smo je Bulik, Budrovačka likovna kolonija. 10 puta nije malo, 10 puta je za jedno malo selo jako puno. Svih tih godina u nedjelju bilu, odnosno na nedjelju bilu sa Kudom smo napravili izložbu, zato je naš predsjednik Kuda ovdje kao podrška moralna. Hvala mu i hvala svim prošlim i budućim predsjednicima Kuda. Ove godine po brojnosti slikara, što akademskih, što slikara amatera, kolonija je bila najbrojnija. Bilo je preko 40 likovnih umjetnika sa područja Đakovštine, sa Vinkovačkog kraja, sa Brodskog kraja, sa Požeškog kraja, od akademskih do slikara amatera. Paralelno sa likovnom kolonijom koju provodimo uživo, imamo zadnjih nekoliko godina i natječajnu koloniju gdje pozivamo sve osnovne škole i vrtiće sa područja Republike Hrvatske, Hercegovine i Vojvodine, tako da i naša dijaspora bude zastupljena. Prošle godine prva prava lijepo organizirana polučila je sa preko 400 likovnih radova koji su pristigli na taj natječajni dio. Ove godine nismo stigli sve ni prebrojati, još uvijek pristižu radovi, ali smo prešišali brojku od 800, što je opet jedna lijepa slika koja se ostavlja u javnosti na Budrovce i na osnovnu školu Budrovce, kako se lijepo mi to izvamo. Ja ću zamoliti predsjednika Kuda, s obzirom da on isto ne voli govoriti kao i ja, da on ipak kaže jednu rečenicu, a to je ona likovna kolonija otvorena. Može? Može. Hvala vam lijepo što ste se odazvali. Pogledajte, ako nešto odaberete, javite se Maji. Maja će vam uzeti koji eurić, ponesite sliku u kući. Hvala vam lijepo. Predsjedniče. Evo, meni je pripala ova čast da otvorim 10. izložbu slika Bulik. Evo, proglašavam je otvorenom.